Razlog i motiv ovom dolasku? Mi smo odlučili da kad god možemo napravimo glavne odbore Matice Hrvatske, to je najviše tijelo Matice Hrvatske, izvan Zagreba, kako nam je jako stalo do toga da se što više ožive ogranci u Primorsko-goranskoj županiji. Odlučili smo da glavni odbor održati na području Primorsko-goranske županije, pa smo to učinili jučer u Opatiji, a današnji dan smo uzeli za malo obići otok Krk, vidjeti neke znamenitosti i upoznati se malo bolje naši ljudi, jer članovi glavnog odbora su iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, svih krajeva, znači iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, i da se na neki način susretnemo i sa predstavnicima ogranaka. Imamo 10 ogranaka na području Primorsko-goranske županije i stalo nam je da budu što aktivniji, što življi, da se što bolje povežu i između sebe, ali i sa središnjicom u Zagrebu. I drago nam evo da smo tu i u Malinskoj, i na Krku, i putevima Frankopana, da možemo sve te stvari malo dodirnuti i na neki način stvoriti neke dogovore za dobrobit hrvatskog kulturnog života, koji imaju veze naravno i sa svim onim što se događa u bilo kom području gdje nam ogranci djeluju, a i uopće ono njegovanje identiteta hrvatskog koji je zadatak osnovni Matice Hrvatske, da to pokušamo što više vezati uz ono suvremeno što se može vidjeti, a opet biti okrenuti budućnosti. Hvala.